Ja nisam krhka statua od stakla, ni čarobna ruka me nije dotakla. Promjenu slijedim, početak me mami, jer nisam od onih što vječno su sami. Sad mijenjam snove i navike svoje i sve te misli što crnim se bolje. Znam da će doći i moje vrijeme, šansa da ipak iz mraka se krene. Biće to Chetan.